Ocjenjujem tvoj lokalni klub part 117. NK Plitvice, Plitvička jezera. Svi znamo za ljepote Like i naravno Plitvičkih jezera, no to nije sve najljepše što se događa tamo, događa se i lijepi nogomet na terenima Plitvica. Doduše u sezonu su krenuli tako da nisu krenuli. Već dve tekme ništa, evo treća ih čeka već ovoga vikenda, ne razumijem baš i nula, ništa. I svejedno i takvi nisu zadnji u ligi, tako da čekamo prvu utakmicu da vidimo te rezultate malo. Od infrastrukture ovdje imamo glavni teren, naravno uz tribinice koje su skromno složene po mom mišljenju, no eto da ne morate stajati, sasvim u redu. Ono što me dojmilo zapravo je ova uzvisina na jednoj strani terena s koje možete onako lijepi pogled imati na samu utakmicu i na kraju utakmice i proslaviti sa igračima. Svlačionice su pristojne, vidi se da Oružar ovdje pazi i mazi igrače i naravno svoj posao odrađuje fantastično, tako da nećemo tu ništa dodati, idemo na dres. Na Facebooku nisu baš vični pokazivati sve i svašta, pa ćemo dres vidjeti sa ove tu slike. Pa evo, možemo reći zeleni dres marke Jako i osim toga ništa se zapravo tu ne događa osim ovih pruga zeleno. I to je to, mislim, ne znam šta bi htjeli vi sad. Plitvice su ipak jedan pravi lokalac, nema tu puno novaca, lovaša i sponzora, samo giljanje i rad, nema tu. S obzirom da zelena boja predstavlja prirodu, di ćeš prirodnije od Plitvičkih jezera, zato je takav naravno grb, a bome i dres kojeg smo sada vidjeli, a bome i moj dres za danas. Što se grba tiče, on ima ovaj plavi prsten na kojem se nalaze kockice i ime kluba, no prava priča je zapravo unutar grba. Ovo zeleno što vidite izgleda možda kao nekakva žvrljotina, no to su vam zapravo Plitvička jezera, naravno šta bi drugo bilo. Grb kod cjelina, sasvim lijep i pristojan, nemam se šta reći. Klub se bori i trudi, vidi se da je nekome ipak stalo do nogometa u tom dijelu Hrvatske, pa možemo samo reći svaka čast. Ja bih volio da su aktivni malo na društvenim mrežama, da malo vidimo više o njima, ali dobro, to sam samo ja. Svakako su aktivni njihovi navijači koji su poželjeli vidjeti svoj klub u ovom serijalu i eto, zapratili su, hvala im na tome i svaka čast, ubili ste ovaj tjedan, znači izbili ste me s komentarima, izbili. A mi idemo dalje, ko uvijek, zaprati i piši i naravno deni svoj klub da